look at this beautiful sunset here in Medjugorje, and let's go together to the evening mass, see what's going on there. Netko reče da su tri stupnja molitve. Prvo, koga molim, drugo, kako molim, treće, što molim. Danas mi se čini da smo mi vjernici malo stvari okrenuli. Pa da je prvo najbitnije i da razmišljamo što molimo, pa kako molimo. Ustedes están de América del Sur? No, they look like South Americans, but they're not. And let's go together to the Mass. On this side you have the confessionals for Croatian, for local people. And let's go to the Mass. Ponekad molimo ravnodušno i čekamo i ništa se ne događa. Look at that beautiful sunset. Možemo mi moliti, ali ne smijemo zanemariti vlastitu odgovornost. A to je kako smo posložili prioritete u životu. Dajem li Bogu Božije, a sad Sarajevo? Dajem li vijene nedjeljom koje pripada Bogu za svetu misu? Ako je On moj Bog, koliko onda tjedno u 168 sati posvećujem? Dajem li milostinu? Koliko imam sluha i osjećaja za drugoga? Jesu li zahladili moj odnos s bratom, sestrom, radnim kolegom? E to je moja odgovornost. Jer možda nas Bog jednostavno ne prepoznaje dok ištemo za neke veće stvari, dok smo nevjerni u malome. Kako kaže, dok ucamo, zaista vas ne poznajem. Možda Bog čeka baš da na tom području promijenimo neke stvari i promijenimo se da bi nas uslišio. Bog od nas straži bezočnost. Isto kao ovaj prijatelj iz prispodobe koji o ponoći dolazi tražiti kruha za svoga prijatelja koji je došao s puta. Jer se Bog ničemu ne raduje kao kad mu se djeca obraćaju s povjerenjem, pouzdanjem, pomireni s drugima, bez straha i osjećaja krivnje. Ako onaj prijatelj o ponoći daje koliko ovaj prijatelj treba, ne samo tri kruha koliko ga ovaj traži, koliko će više dati naš Otac Nebeski.